Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhaj i pec i u moju malu kuhinju. Danas pripremamo jedan fantastičan kolač u muti i speci i za sladi. Dakle, ne treba vam ni mikser, niti brašno. Umjesto brašna koristimo griz. Kao što vidite, ne treba vam uopšte puno sastojaka. Tu imamo jogurt, jaja, naranđu, mrkvu, šećer, griz, prašak za pecivo i vanilin šećer i samo prstohvat soli. Na kraju ćemo malo sve posuti sa mljevenim šećerom. E, što se tiče naranđe, koru naranđe, mislim dobro smo je oprali u sodi bikarboni, znate kako to već ide, da se ubije hemija kojom prskaju u voće, nažalost, ali šta ćemo. Dakle, koru koristimo u kolač, u biskvit taj, dakle radi se o biskvitnom kolaču, a sok ćete nacijediti, ostaviti sa strane kad kolač bude gotov da zalijete kolač. Dakle, idemo sada odraditi prvi dio posla, a to je mrkvu oguliti i naribati na sitnije rende. Krećemo sa pripremom. Kao što sam rekla, mikser vam uopšte ne treba. Jaja ulupamo u dublju zdjelu. U jaja dodam šećer. Dodat ću odmah i vanilin šećer. To ćemo dobro da umutimo. Dodamo malo samo soli, što bi rekli prstohvat, jogurt. Naribamo koricu jedne naranđe, ostatak ćete nacijediti kako sam već rekla. I naranđu smo umutili fino, koricu to jest. Sada ćemo dodati prašak za pecivo dok nam je još onako rijetka smjesa da se što bolje umuti. Nakon što smo to umutili, sada dodajemo naribanu mrkvu. Dakle, ide 200 g mrkve. Eto, dvije malo veće, ne mora sad to biti idealno 200 g. Vidjeli ste, kod mene su baš bile onako dvije velike mrkve. Promiješamo i ostalo je samo još da dodamo griz. Rernu sam uključila da se zagrijava. Dodajemo griz. I sve dobro promiješamo. I kolač je gotov. Koristit ću kalup 26 promjera centimetara. Stavila sam papir za pečenje. I još ćemo samo prije nego što izlijemo smjesu papir namazati sa kockicom putera. Namažete i ove zidove okolo. Evo ga, kolač je gotov. Fantastično miriše. E, ostalo nam je samo da ga zalijemo sa sokom od cijeđene naranđe i ostavimo da se ohladi. Kad se ohladi, kad budete servirali, poslužite obavezno sa sitnim šećerom kao jednom finom dekoracijom. Eto ga. I to je to. Nadam se da vam se recept sviđa. Kao što vidite, ne treba vam puno sastojaka. Jako je ukusan i vrlo jednostavno se priprema. Ne morate ni mikser raspakivati. Eto, ako vam se sviđa ideja, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet. Ćao!